Olimpijski bazen, bazen s brojnim dodatnim atrakcijama kao što su vodena gljiva, džakuzi i tobogani, dječji bazen s igralom, ležaljke na suncu, mjesta u hladu, sladoled i langošice. Sve to i još više nude gradski bazeni u Belom Manastiru. Stoga ne čudi što su baš svi kupači i više nego zadovoljni. Najljepši, najbolji, hvala gradu. Jeste li inače iz Belog Manastira? Da, jesmo. I češće dolazite ovo ljeto na njih? Kad god možemo, kad god imamo vremena. Što vam se najviše sviđa? Sve. Svaka čast sve. Kakve su langošice na bazenima? Odlične, najbolje u gradu. Prije sam odlazio u Kneževo, otkad Kopika ne rade, iz Osijeka sam, ali mislim da je ovo puno, puno, puno bolje, veća puno ponuda i povoljnije. Što vam se najviše sviđa od ponude? Sve, bazeni su prečisti, voda je jako, jako uredno sve, lijepo je. Dobra ponuda, lijepi bazeni, ugodan sadržaj za sve od nas. Djece, za djecu pogotovo, za malo i to je to, pa da. S obitelji ste stigli? A, ja i mala, evo, trenutno. Žena mora raditi, naravno. Inače, dolazite češće na Belomanastirsko bazene ili? Pa iskreno, ovo je drugi ili treći put. Nisam baš prije dolazio. Čuli jesmo ono da je to otvoreno, ono, pa nismo htjeli, išli smo stalno na gradske tamo, ali evo. Odlučili smo se ovdje, puno je ljepše, puno bolje. Inače, Belomanastirski bazeni otvoreni su krajem kolovoza prošle godine, nakon što je u njihovu obnovu, odnosno izgradnju, uloženo 16 milijuna kuna. No, kako su iz grada najavili, postoje planovi za daljnje uređenje kompleksa u narednim godinama. Radno vrijeme bazena je svakoga dana od 10 do 20 sati, a ugostiteljskog dijela od 9 do 22 sata.